Dobro jutro svim gledateljima iz Prima salona na Jankomiru. Pozivamo vas da se u vama najbližem Prima salonu obratite našim ekspertima za kuhinje po mjeri. U bilo kojem od naših 54 salona diljem Hrvatske očekuju vas naši stručnjaci koji će za vas izraditi detaljan 3D prikaz vaše idealne kuhinje. Prima ima više od 30 godina tradicije u prodaji i proizvodnji kuhinja koje se ističu vlastitim dizajnom i proizvodnjom u našim tvornicama u Hrvatskoj. Nova kolekcija kuhinja po mjeri oslanja se na inovativan dizajn, a pruža mogućnost prilagodbe svakog detalja prostoru i potrebama kupca uz najpovoljnije cijene na tržištu. Kreirajući novu kolekciju kuhinja za 2025. i 2026. godinu, naš tim dizajnera na umu je imao modernog kupca koji cijeni praktična rješenja. Naši stručnjaci su tu da pomognu kupcima u svakom koraku, od inicijalne ideje do realizacije njihove kuhinje i snova. U studiju za kuhinje nudimo personalizirane usluge, uključujući besplatnu 3D vizualizaciju i izmjeru prostora, kako bismo osigurali da svaka kuhinja savršeno odgovara potrebama i željama svakog kupca. Od savjetovanja pa sve do završne montaže, naši stručnjaci su uz vas pri svakom koraku. Oni vas vode kroz cijeli proces i olakšavaju svaki korak koji vodi do vaše savršene kuhinje. Odaberite najmoderniji model kuhinje po mjeri i najbolji sustav za svoj dom, a potom u našem studiju za kuhinje po mjeri personalizirajte baš svaki detalj. Od boja i materijala, preko rasvjete i ručkica do bijele tehnike, kako bi kuhinja bila skrojena baš po vašem ukusu. Odlučite se za svoju idealnu kombinaciju fronti u velikom spektru boja i dekora, te detalje u dekoru drva ili kamena za elemente kao što su radna ploča, sokol te stranice elemenata. Oduševit će vas atraktivne boje kojima je proširena paleta, a koje prate najnovije trendove u dizajnu interijera. Osim kolekcije kuhinja po mjeri, proširili smo i kolekciju blok kuhinja s novim modelima i dekorima u različitim stilovima. Prima blok kuhinje idealne su za apartmane, vikendice ili manje stanove jer ih čine funkcionalnim unatoč ograničenom prostoru. Kompaktne su, a istovremeno nude sve što je potrebno za kuhanje i uživanje, bez obzira na veličinu prostora s kojim raspolažete. U sklopu mjeseca kuhinja koji traje do 25. veljače pripremili smo odlične pogodnosti na našu novu kolekciju kuhinja. Očekuje vas do 60% na sve kuhinje, te besplatna dostava i montaža na odabrane modele kuhinja po mjeri. U čak 10 outlet Prima salona diljem Hrvatske našim kupcima smo omogućili vrhunski namještaj po super cijenama. Outlet ponudu možete vidjeti i na našoj web stranici. Dostupan je širok asortiman, od kuhinja i blagovaonica do dnevnih i spavaćih soba, a odabrani proizvodi odmah su dostupni za preuzimanje ili dostavu. Posjetite Prima salone i odaberite najbolje rješenje za svaki kutak svog doma. Vidimo se u Primi.